Drago mi je da vas vidim u toliko velikom broju, s obzirom da je ovo najveća izložba prve polovine 23. godine, izuzetno smo na to ponosni i radosni. Općenito, osim što je najveća u ovoj prvoj polovici, to je i najveća izložba postavljena Otona Ivekovića. Mi smo kao galerija napravili jedan velik napor u posudbi, restauraciji, dovozu umjetnina, pogotovo velikih formata, pa ćete imati prigode vidjeti slike Bitka kod Gorjana, na primjer, ili Viva Trex koja nije izložena od 1911. i Bitka kod Gorjana koja je u Đakovačkoj vječici postavljena, zbog svog formata više nije mogla izaći van. Htio bi se sad predstaviti vam autorski tim i posebno bi se zahvaliti na njihovom samoprivodnom radu. Pa autorica izložbe gospođa Snježana Pitanić, moja doredana dugogodišnja kolegica, ravnateljica Muzeja suvremene umjetnosti, povjesničarka umjetnosti, čiju smo ideju gospođa Petra i ja prepoznali, vrlo rado prihvatili. Njoj se pridružila moja kolegica Danijela Markotić. U izuzetnom stanju je napravila sve da bi imala prigodu vidjeti ovu izložbu, za koju nadam se da ćete biti vi zadovoljni koliko sam ja ponosan, ja sam samo subjektivan, naravno pod paskom i nadzorom i prijedlozima, savjetima i moje kolegice Petre Bubinice. Jednog slikara koji je dosta, neću reći problematičan, već je njegov opus koji se ponovno popularizirao rađanjem naše suvremene Hrvatske države, gdje su njegove teme aktualne, povijesne teme dolaza Hrvata, krunidba kralja Tomislava, Pakta Konventa, postale ponovno popularne i aktualne, međutim on je uvijek nekako levitirao između tog popularnog dijela svojevrsnog, kajmo reći, nekakvog nacionalnog kiča i ovaj puta će se zaista predstaviti ne samo sa tim temama, već sa temama krajobraza i pejzaža, gdje smatramo da je uz Crčića Kovačevića on rodonačelnik našeg hrvatskog kontinentalnog pejzaža u dijapazonu stilova između impresionizma i simbolizma i to je zaista jedan značajan pomak u interpretaciji Otona Ivekovića. U jednoj obitelji u kojoj je bilo dosta istaknutih predstavnika i njegov brat je bio arhitekt Otonov, jedan brat također amaterski slikar, dakle bila je to jedna umjetnički nadarena obitelj. A onaj koji je bio jedan od najistaknutijih članova te obitelji bio je Franjo Ivejković. Iza vas je ovdje portret iz sveučilišta, iz rektorata. Naime, Franjo Ivejković bio je zagrebački kanonik, ali i rektor Zagrebačkog sveučilišta. Čovjek koji je bio koautor Hrvatskog rječnika sa Ivanom Brozom, dakle vrlo istaknuta ličnost kojoj se Otan Ivejković sa 17-18 godina obratio da mu pomogne da ode na školovanje u Beč, kamo je već prije 2 godine otišao njegov stari brat Čiril na studij arhitekture i zamolio je Franju Ivejkovića da mu pomogne, a kanonik je rekao, evo, bolje da ti izučiš za malera nego da ti ideš na akademiju, dakle misleći na soboslikara kako bi bilo dobro da ipak taj klanječki dečko ima neki zanat u rukama. Međutim, Ivejković je bio vrlo čvrst i otišao je na akademiju. Restlovi.